Dobar večer, poštovani gledalci. Marina Pendeš, ministrica odbrane BiH, oslobođena je optužbi za nesavjestan rad u službi i krivotvorenje službene isprave, presudio je sud BiH. Tužilaštvo je teretilo da je izdavanjem naloga omogućila Ivi Miri Joviću, svom savjetniku, da iako nije dolazio na posao, sve to naplati, čime je, tvrdi državno tužilaštvo, oštetila budžet za 17.000 maraka. Sud je presudio da je Ivo Miro Jović, iako nije bio na radnom mjestu, izvršavao zadatke koje mu je povjerila tadašnja zamjenica ministra odbrane. Tužilaštvo je najavilo žalbu, a advokat Marine Pendeš, Josip Muselimović, izjavio je da je zadovoljan presudom, no ne i okolnostima koje su do nje dovele. Nisam zadovoljan i nesretan sam s ovim što se događa u našem društvu i u našem pravosudnom sustavu, a to je po prilici rekao i sudac Branko Perić. Kada sam poručio ovaj predmet na početku, nisam vjerovao da će optužnica biti uopće podignuta, a kada je podignuta, nisam vjerovao da takva optužnica može biti potvrđena. Nažalost, dogodilo se jedno i drugo i u jednom nevjerojatno ekspresnom postupku cijeli postupak je okončan.